ministra regionalnog razvoja i fondova Europske. Tako lako prepoznatljiva, a nevidljiva, a sad je. Zadovoljstvo mi je biti ponovno i u mom Šibeniku, u mom kažem je, eto, s mamine strane obitelj mi je i zato nam moram poslije i pougljaju u zatom, ali zadovoljstvo mi je uvijek doći u što istaknuli tvrđave, možda su najveći simbol te promjene od Svetog Nikole na ulazu u kanalu, Svetog Mihovila i najnovije Barona i na otocima. Odabrali smo tri područja. U Dubrovačko-neretvanskoj ćemo se baviti zaštitom okoliša, u Šibensko-kninskoj županiji ćemo razvijati multimodalni pristup i brodove na obnovljive izvore energije i na sjeveru na krčkom području će biti obnovljive izvore energije. Dakle.